o ratu u Dinamu i ratu za Dinamo razgovaram sa svojim idućim gostom, to je odvjetnik Saša Pavličić Bekić, ujedno i član Dinama. Dobrodošli. Dobar večer. Bili ste i disciplinski sudac u Hrvatskom nogometnom savezu i ABA ligi, dakle dosta aktivni u sportu, ali i kao član Dinama sigurno imate svoje viđenje ovog rata koji se odvija u klubu sada između Mamića i njegovog bivšeg suradnika Antolića i te dvije struje. Kako gledate na to? Vi ste vidjeli da su došli prijedlozi za izmjenu Ustava Republike Hrvatske glede izbora za Hrvatski sabor. Pa po tim novim izmjenama, kako su to predvidjeli, predsjednik države ujedno će biti i predsjednik vlade i bit će predsjednik sabora. Tko je te izmjene predložio? Pa nevjerojatno, ja ću vam sad samo ispričati kako to zapravo ide. Znači, osim tih izmjena, zapravo osim tih izmjena, ljudi više neće morati odlaziti na birališta, dakle više neće nedjeljom morati odlaziti na birališta od 7 do 7 na večer, nego će za to za njih raditi njihovi povjerenici, koje opet bira vlada Republike Hrvatske. E pa to vam je sada eklatantni primjer onoga što se događa u Dinamu. Naravno da sam ovo izmislio, naravno da je ovo sve samo šala što se tiče ustavnih promjena, ali to vam je eklatantni primjer onoga što se sad tamo događa. Da imamo demokratski način biranja skupštinara, odnosno članova izvršnog odbora, pa na koncu i uprave, onda se tako to nešto u Dinamu ne bi dogodilo. Danas imate situaciju da vam je predsjednik Dinama ujedno i predsjednik izvršnog odbora koji bira upravu, a ujedno i predsjednik skupštine. Onda ta skupština predloži članovi izvršnog odbora, a onda izvršni odbor bira upravu. Onda uprava uzima klub, odnosno povjerenike koji onda zastupaju. A to je tako godinama. To je tako godinama, znate, i kad mi to pričamo o tome kako je samo to tako. Samo je problem sad što su se posvađali, jeli? Pa tako je. Ali sad probajte, evo, ja vas pitam, što bi vi rekli da su ovakve ustavne promjene da vi više ne možete birati za Hrvatski sabor i predsjednika Republike Hrvatske? Što bi vi rekli? Pa dobro, to bi bila autokracija, diktatura. Jeli, da? Eto, sad ste vi sve odgovorili na pitanje što ja smatram. Odnosno, ali što kako mi gledate sad na ovaj, evo, pa upravo rat to između Mamića i Antolića? Ja ne znam zbog čega je došlo do njihovog sukoba. Gospodin Krešimir Antolić, pa čini se, očito je pitanje moći, jer je Mamić jučer rekao da je prije 6 mjeseci zaustavio prodaju Oršića i da je tad još imao moć, sad ju je izgubio, čini se da Antolić preuzeo. Je li to tako? Ja ne znam ko je preuzeo. Teško je to meni reći jer nisam unutra u klubu. Ono što mogu vidjeti izvana, vidim normalno upravo tu situaciju. Da je netko, a to je gospodin Mamić, izgubio konce da bi mogao prodavati igrače kako on misli da treba prodati, da kupuju se igrači i trener kako on misli, da se sportski direktor treba biti kako on predlaže, što se do sada radilo unatoč tome što on nije u klubu zadnjih 5-6 godina. Međutim, puklo je vjerojatno upravo na tome što ste malo prije rekli, na toj moći, ko je zapravo taj koji može odlučivati. Ako ste dobro gledali jučerašnju tiskovnu konferenciju gospodina Mamića, onda ćete vidjeti da u jednom dijelu on kaže da nema veze s Dinamom, da bi kasnije u drugom dijelu rekao da itekako ima veze s Dinamo, da on odlučuje, da je on predlagao, da je se njega slušalo. Da, i sam je rekao, kaže, iako će mi štetiti, ali ja sam imao moć prije 6 mjeseci. Tako je. I on tu moć sada nema. I vjerojatno njega sad to grize, jer on je doveo te ljude u Dinamo. Mislim, to je čovjek dobro rekao, mislim, ti je ništa slagao, jel? On ih je doveo u Dinamo upravo na ovaj način koji sam malo prije opisao. Je li sukob nastao upravo evo ovo što ste rekli, zbog prodaje igrača, zarade od tih prodaja? Da. Mislite da je u pozadini svega novac? Pa definitivno, zato što vi gledate, dakle, Dinamo nije trgovačko društvo. Dinamo je udruga i Dinamo je sportski klub, sportski kolektiv koji ne služi za pribavljanje i prodaju igrača i zarađen novac, nego da ostvari dobar rezultat. Upravo zato članovi su ti kluba koji bi trebali participirati i odlučivati ne o svemu, naravno da ne o svemu, ali o biranju skupštine. Kada bi članovi, a prema Dinamovim zadnjim podacima ima preko 24.000 članova, dakle, kada bi članovi dobili tu mogućnost, onda bi se takve situacije vrlo lako rješavale. Jer ako neko kaže, aha, sad će nama ulica voditi klub. Gledajte, ja sam odvjetnik, nisam siguran da sam baš s ulice. A da sam i s ulice, šta to znači? Da sam lošiji? Vi imate film Kolo sreće, ako se sjećate, sa Ed Murphyem i ovoga Dan Aykroydom, gdje se upravo to pokazuje kako je lagano, kad imate sustav, pretvoriti nekoga
koje zapravo su ulice u poziciju moći. Je li to model koji postoji u Hajduku, gdje smo vidjeli zapravo da se demokratski bira skupština i onda dalje vodstvo? Hajduk je drugačije. A Mamić je jučer zanimljivu imao izjavu, jedna od tih, da Hajduk ima 100 puta bolju energiju od Dinama, ali ne može postati prvak jer nema njega, nema tatu, kako je rekao. Prvo, rekao je jednu veliku glupost, da 3/4 navija za Hajduk, vjerojatno misli na Dinamo, da 3/4 navija za Dinamo u Republici Hrvatskoj. Ali da atmosferu Hajduk ima bolju, pa naravno da ima, pa ako je stvorio takvu lošu atmosferu? Mi sigurno ne. Znači, ja dolazim na utakmice, plaćam svoje karte i moje kćer i moja supruga. Dakle, svi dolazimo na utakmice, tako dolazi moji prijatelji na utakmice, svi plaćamo karte, bodrimo svoj klub, ali naravno neke ljude se i odbija od kluba. Upravo na ovaj način koji sam malo prije opisao, ako vi nemate mogućnost kao član, osim da plaćate članarinu, šta drugo? Šta, ne možete participirati ni u čemu? Onda to nije dobro. Mi smo pokušali već u par navrata i kao članovi, i kao navijači, i kao sportski radnici utjecati na to. Što Hajduk ima drugačije? Hajduk je privatno. Dakle, to je drugačije. To nije isto. To je trgovačko društvo. Dinamo je udruga. I sada. Naravno da i mi težimo vjerojatno prema tome, ne ja. Ja bih htio da ostane udruga, ali većina ljudi želi da se to pretvori u športsko dioničko društvo. Ako želimo da se tako pretvori u športsko dioničko društvo, u redu. Ali dok je god udruga, onda se moraju poštivati poštivati zakon. A zakon se sad ne poštuje na taj način. E, zašto se zakon ne poštuje? Što tu očekujete od grada Zagreba, a što recimo od ministra uprave? Što grada, što država mogu učiniti u ovoj situaciji? Ja sam glasovao za Tomaševića, pa imam pravo i kritizirati mog gradonačelnika. A i da nisam glasovao, bih ga imao pravo kritizirati. Ali vi pogledajte njegove izjave prije dolaska na vlast, pogledajte mu današnje izjave. Znači, ja smatram da gospodin Tomašević, odnosno da grad Zagreb, itekako može riješiti ovu situaciju. Na koji način? Način, ja neću objašnjavati način, znala sam da ćete me to pitati. Pa vi ste odvjetnik, pa zato pitam. Znam, ali zato imate gradonačelnika. Neka gradonačelnik objasni način na koji se to može riješiti. Svakako, ove dvije opcije ne mogu pobijediti. To mora svakom biti jasno. Niti jedna, niti druga opcija koja je sad trenutačno međusobno sukobljena, ne može pobijediti u ovom ratu, takozvanom ratu. Ne može pobijediti. Niti gospodin Mamić, koji je 700-800 km udaljen od Zagreba, dakle ne može na Gumbiš cijelo vrijeme voditi Dinamo, niti to može raditi ova druga strana. A znate što se još tu događa? Gospodin Mamić je rekao jučer opet jednu istinu, gdje je rekao da on i njegova obitelj su uplatili 52 milijuna kuna, znači 7 milijuna eura u državni proračun, nakon što je došla pravomoćna presuda protiv njega. A znate što je radila skupština za vrijeme trajanja procesa? Rekla da Dinamo nije oštećen. Da Dinamo nema štetu. I što se dogodilo? 7 milijuna eura je došlo u državni proračun, što je krasno za mirovinsko osiguranje, za lijepo baš krasno za penzionere, ali nije dobro za udrugu Dinamo. A dobro, to je čak Mamić jučer javno pitao zašto Dinamo nije tražio taj novac, jel? Pa da, to mi je baš interesantno. Moja žena je platila, da. A Dinamo ga nije tražio. Da, tako da, nevjerojatno. 7 milijuna eura je otišlo. Simplificirano, ali tako je rekao. Da, i zbog toga smatram da ljudi koji su glasovali za tako nešto, po meni, više ne bi mogli biti u članovi skupštine. Ali, dakle, ja ću ponoviti pitanje. Što tu može učiniti gradonačelnik i treba li samo on ili treba i vlada, odnosno ministarstvo uprave? Evo, ja ću vam sad dati samo mali input, odnosno mali input našem gradonačelniku, kako je riješen Šahovski savez. Pa sad je to po žalbi kod gospodina Malenice, kod kolege Malenice, pa mislim da je to dobar input. Vidjet ćete ovoga, ja ne želim sada... Statut je problem, naravno. Statut je problem. Statut je ogromni problem iz razloga što vi u onom trenutku kad dobijete demokratski način izbora, onda ga možete nekoga ko loše radi i smijeniti. Na ovaj način ne vidim način kako ćete smijeniti nekoga. Spominje se zapravo da se traži treća opcija, evo ono neslužbeno se govore da i Tomašević, ali i Plenković žele tu neku treću opciju u Dinamu. Tko bi bio ta treća opcija? Ne mogu ja Vidite sad govoriti. Da vidim, ali ne možemo sad govoriti o tome. U svakom slučaju, sigurno će morati doći treća opcija. To je definitivno. To je sada nepobitno. To se mora dogoditi. I ja smatram da će i skupštinari, pa čak i gospodin Mamić i Antolić ili predsjednik Barišić shvatiti da je sad zaista bilo dosta ovakoga.
treba im se zahvaliti za ono što su dobro napravili, pokuditi ih za ono što nisu dobro napravili, ali ja mislim da je došlo vrijeme da preuzmu neki drugi ljudi. Mislite li da je Tomašević nakon preuzimanja vlasti postao pragmatičniji? Evo, kad jučer kaže da ovo što se događa u Dinamu ne smije utjecati na projekt izgradnje stadiona. Znate, kad ste u oporbi možete pričati svašta. Tako i ja danas mogu svašta reći. Kada sam sad u Dinamu ili da sam na vlasti u gradu Zagrebu, mora bi drugačije govoriti, što je naravno drugačija pozicija. Ucjenjivanje bilo koga za promjenom u Dinamu da bi se radio stadion, to nije dobra stvar. To po meni uopće nije dobro. Stadion se mora ovako i nakon napraviti za dobrobit ovog grada. Lijepo je gospodin Tomašević malo prije rekao da je to ponos grada, ali to ne može biti nacionalni stadion i neka nam zaista prestanu prodavati više te floskule kod nacionalnog stadiona, jer šta to znači onda za Hajduk, Osijek i Rijeku, a sad pogledajte i Slavonski Brod koji radi stadion, koliko sam čuo, za 12.000 ljudi. Zašto bi Zagreb imao nacionalni stadion? Zagreb treba imati stadion na ponos i diku onoga koji ga predstavlja najbolje, a to je Dinamo. Znači, stadion u zahvalu Dinamu i građanskom, jer Dinamo se danas zove građanski nogometni klub. I tu imamo jedan problem. Ako želite se zvati građanski nogometni klub i ako se želite pozivati na građanski koji je bio slavni klub u Europi, koji je bio jedan od najboljih europskih klubova, onda se ne možete tako ponašati i na ovaj način sramotiti sve nas. Jer ja moram priznati da i navijači i članovi moje obitelji, a bogme i ja, osjećamo se jako posramljeni ovakvim načinom i prepucavanjem u mom klubu za koji živim praktički i koji ja jako volim. Koliko sam uspio vidjeti na društvenim mrežama, udruga navijača Dinamo, to smo mi, poziva navijače da u što većem broju dođu na sutrašnju utakmicu protiv Lokomotive, nastavak prvenstva, uz poruku ponovno smo mi na prvoj crti. Zašto je sutra važno doći na tu utakmicu na Maksimir? Važno je doći na svaku utakmicu u Maksimir i sutra protiv Gorice u 5:30 koja se igra. U svakom slučaju treba doći bodriti svoj klub. Sada nam je zaista presudno. Da, udruga Dinamo, to smo mi. Vidio sam danas njihovu objavu, fenomenalna objava. Bad Blue Boysi također planiraju svoje sudjelovanje prema tome. To jednostavno, ta kohezija sjevera, zapada, pa čak i lože gdje se ja nalazim, gdje idem na utakmice, mora biti jedinstveno. Znači, mi svi moramo dolaziti na utakmice, to moraju ljudi shvatiti. Moraju početi plaćati ulaznice, ne smije se raditi šteta svom klubu, ali se jasno i glasno mora izraziti ono jedinstvo. Dakle, kako nas na tribinama, tako i igrača. Da nemojte misliti... Je li ovo podrška zapravo igračima? Je. To je podrška našem klubu. U nastavku prvenstva, bez obzira na ove sukobe, da vide da su navijači iza njih. Pa znate, onako kako je Poljud uvijek pun, recimo. Da, kad dolazi Dinamo, da. Ovoga, kao europski klub, to mi je jasno. Evo, ja sam zbog vas obukao danas bijelu košulju, znam da navijate za Hajduk. Ali Dinamo jednostavno je ponos svih nas. Dakle, vi pogledate, Dinamo je i najveći broj igrača dao na svjetskom prvenstvu 98. A što ljudi zaboravljaju, stalno govore kako Dinamova omladinska škola sada dobro radi. Ne, Dinamova omladinska škola radi od pamtivijeka, od Mare Velfla, od Dražena Jerkovića, od Štefa Deverića, Cice Krančara, Mlinarića, Bore Cvetkovića, pa do kasnije Šokote Marića, da ne bi ispalo da je samo ova omladinska škola nešto napravila pod vodstvom sadašnjeg. Dakle, sutra u 5:30 vi ste na utakmici. Ja sam na svakoj utakmici Dinama bio u Zagrebu ili vani. Ja se puno vama zahvaljujem na današnjem gostovanju u vašoj emisiji. Pozivam zaista sve navijače Dinama. Molim vas, dođite na utakmice Hrvatske nogometne lige kao što dolazimo u Europu, jer Dinamo je, ovo je sad presudna borba za naš klub. Hvala vam, gospodine Pavličiću, na gostovanju i evo, pridružujem se kao Hajdukovac ovom pozivu. Hvala lijepo.